Assalamualaikum ini dua teman saya. Sudah bosan tanya nasihat sukses yang sangat demokrasi aktif. Prima cosa possiamo fare ad ogni cosa che va da fare, tutti i partiti che hanno provato a mettere in campo la semplice proposta, che è quello che ha le idee per il ricerca, che si sposa su ciò. Amen. Uvijem domaćina od zatečenog predsjednika Dimitrijevog odbora, gospodin Ernest Pogrešić. Navesti osnovne povode za naše današnje okupljanje. Svi znate da je ideja SDA u ovom istom grobu kulture 1990. godine srdačno prihvaćena i da je jednako tako srdačno čuvana i provođena gotovo 18 godina. Mi smo ovdje danas da objavimo da više nećemo čuvati i provoditi takve ideje, naprotiv, mi smo danas ovdje da bi objavili da ne želimo i nećemo odustati od integralne ideje stranke koja je nastala kao preporod i renesansa bošnjačkog naroda. U proteklih nekoliko godina ovu su ideju potpuno uništili. Sadašnja SDA više ne liči na onu koja nam je predstavljala instituciju, maticu, snagu i sigurnost. Najbolji i najteži primjer je i ono što se desilo u općinskoj organizaciji SDA sada. Na očigled cijele grijeha javnosti, bez ikakvih argumenata, zdravo je donesena i potvrđena odluka o uvođenju povjereništva organizacije koja je odvijek bila pisma SDA. Nažalost, nismo mi ustavni primjer. I u startu Bosne i Hercegovine imamo bezbroj slični nepravde. Samo su danas prijatelji Ževinica, Kalesije, Brzkoga, Bužina, Bihaća, Kladuše, Krupe i dalje da ne nabraje. Ljudi koji dijele naše mišljenje, ljubav prema poštenom ravaju, prema Bošnjacima i Bosni i Hercegovini. Isti oni koji su također bili osnivači SDA, a koji su svjesni na razine čijeli ne odgovaraju. Nakon svega ovog nemamo pravo otvoreno sumnjati da neko ukaz SDA želi zadati ovoj stranci posljednji udarac i konačno je na narednim izborima sasvim pokopati. Nemamo pravo biti njeni svjedoci svega što se dešava. Mi ne želimo i nećemo skrštenje ruku čekati i dopustiti da nam budu unatrag i da opet protekne najmanje pola decenije u poravku, a nastale štete da zadržimo još duže. Mi možemo čuvati čistu ideju SDA koja je u sadašnjoj krajini kao neke druge čuvana i možemo biti inicijatori procesa čiji je cilj stvaranje zdravog ozračja, dobre radne klime, ambijenta u kojem će se stjeti rad prema rezultatima, razvoj demokratskog društva u kojem će uvažavati mišljenje svih i u kojima oni koji drugačije razmišljuju neće biti kažnjavani i proganjani. Želimo zajedno učiniti da ova država konačno krene odlučno i snažno, kao europskim integracijama, napred u svakom pogledu, razvoj. Budimo zajedno na putu otrvenja, poslovanja i jedinstva i svega onoga na čemu nas je učio Ernest Alejo Begović. Pošto danas, kao što vidite, mi imamo došlo ovdje na osnivačku skupštinu, radi da toka ja ću nam iskoristiti prijateljstvo inicijativno odbora da predložim radno predsjedništvo koje će znači rukovoditi sa ovom skupom danas. Znači u radno predsjedništvo ja ću kad došlo, naravno vi ćete imati pravo da sugerirate i dalje za svoje predsjednike. Za predsjednika Damira Spašića, za člana Bedana Mujića iz Ževinica
i da treće člana Rašin, Kuljubić iz Krškoga. Ja da vas izvijem. Ima li neko protiv? Sužan i ja su naravno da. Ovo kontaktiram da je evo, imenovan. Dakle, predsjednik i poznan predsjednik je član da za ovom sveću. Thank you.